Dobar dan, poštovani gledatelji. Naš današnji gost je gospodin Tomislav Tolušić. Iako ga javnost uglavnom percipira kao ministra poljoprivrede, on je i potpredsjednik HDZ-a, pa ćemo danas malo više bistriti i političke teme koje su veoma aktualne, a ne samo poljoprivredu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i lijep pozdrav svima u studiju i svim našim gledateljima. Evo, prvo i najvažnije pitanje oko kojeg se vrti sve i hoćemo li na nove izbore, ali nećemo. Premijer Plenković najavljuje sigurnu većinu za 4 nova ministra. S kim? Evidentno je da danas je nemate tu većinu. HSS i HNS su rekli da neće s vama. Furio Radin je rekao da više ne podupire vladu. Imate problem, ali do njega ćemo doći unutar klubski, dakle sa gospodinom Hasanbegovićem. Jesik, s kim većinu? Prije svega ja bih napomenuo da je HDZ sve što je do sad rekao da će odraditi, odradio. Znači, ministar Marić, njemu nije izglasano povjerenje zato što oporba nije skupila dovoljno broj glasova. Izglasan je predsjednik Sabora, gospodin Jandroković, kako smo i najavljivali. Prema tome, nemojte sumnjati da ćemo isložiti koaliciju poslije lokalnih izbora i nastaviti kontinuitet ove vlade. Ako do toga ne dođe, HDZ je apsolutno spreman za nove izbore, na kojima ćemo polučiti definitivno bolji rezultat nego na prošlim izborima. Prema tome, za HDZ sve solucije su otvorene. Ono što ja osobno smatram da velike poslove koje smo započeli, velike probleme koje smo počeli rješavati, da je bilo dobro da ih nastavimo u kontinuitetu bez novih izbora. Ali ako će biti novi izbori, to je nešto što HDZ-u apsolutno odgovara. Da se vratimo na ono povjerenje, kada je gospodin Plenković odlučio na vladi, rekao da se napiše razrješenje četvero ministara iz Mosta, svi su taj dan i prvi sljedeći rekli vjerujemo mu, on je izašao i rekao imam većinu. I onda se pokazuje, svi su vjerovali, jer nije on Tomislav Karamarko da tako zabrlja. Međutim, pokazalo se da nije imao, da se ta većina jedva navukla. Zbog čega ste vi tako uvjereni da ćete nakon lokalnih izbora pridobiti one ljude koji sada ne žele s vama? Ne moramo mi nikog pridobivati. Znači, HDZ će ponuditi suradnju svim strankama koje smatra da ih može ponuditi suradnju. One će to prihvatiti ili neće. Ako neće, ićemo na nove izbore. Znači, ništa tu nije sporno i problematično. Kad govorimo o smjenama koje su dogodile na vladi. Ajde vi odbite svom glavnom uredniku da neće danas raditi emisiju. Znači, potpuno izgubljeno povjerenje četvorice. Vlada je kolektivno tijelo. Znači, imamo uže kabinete prije vlade, imamo radne skupine, imamo dogovore i pregovore. Na vladi moramo biti jedinstveni. Znači, svojim stavom 4 ministra su pokazala i dokazala da ne vjeruju svom premijeru, a onda više niti premijer njima. Jedino normalno rješenje, jedino moguće je bilo da se oni smijene. Prema tome, ja ne vidim tu ništa sporno. Njihov odabir da više ne participiraju u vladi i u obnašanju vlasti. Kad govorimo o dečkima iz Mosta. Da, doćemo do toga još nešto kasnije, baš oko tih razloga smjene, ali važno je kažete, ponudit ćemo svi. Kome ćete ponuditi? Evo, HSS je bio ta opcija. Svima osim SDP-a. Svima osim SDP-a. Da, ono što bih ja volio da to bude, da to budu kolege iz HSS-a i kolege da ostale koji su tu manjinske stranke i svi ostali. Ali opet vam kažem, niko nikog ništa ne sili. Ako netko misli da trebamo ići na nove izbore i da ne trebamo složiti dalje vladu kako smo imali, nikakvih problema nema. HDZ će dobiti više nego što dobio na prošlim izborima. Sve ankete nam i sad govore u korist, a generalno su nam rezultati uvijek bolji nego što te ankete pokazuju. Samo se mi ne želimo baviti politikanstvom, želimo situaciju posložiti kako treba, ako možemo. Ako ne možemo, ništa, zdravo, doviđenja, novi izbori. Nikakav tu problem nije. Oni bi trebali biti na jesen ako se to dogodi, dakle, ali što ako opet dođe do toga da je Most taj jezičac na vagi i bili HDZ treći put išao s njim? Vi ste bili obje vlade. Ja ne bih o hipotetskim pitanjima. Moje osobno iskustvo je da ja više s njima ne bih išao, ali opet kažem, ostavimo to za nove izbore, ako ih budu. Ja vjerujem da novih izbora općenito neće doći. Što vam se Most tako zamjerio? Evo, bili ste u obje vlade. Jednom na jednom funkciju ministarstva, drugi put drugom ministarstvu. Što je to toliko problematično da je sad kaže više s njima ne? Pa ako prvo, ja mislim, svi dečki iz Mosta korektni u svemu tome, ja nemam problema ni sa kim, svima sam imao normalnu suradnju, ali mislim da ne razumiju politiku i da se bave svim ovim na vrlo prizemnoj razini. Ovo nije lokalna razina, ovo je državna razina. Državni problemi i veliki problemi. Znači, puno populizma
a i populizma i politikanstva umjesto rješavanja konkretnih problema. Prema tome, to je nešto na čemu ne možemo funkcionirati. Biće tema i Agrokor je zapravo najidealnija tema u svemu tome. Ili smjena ministra Marića. Mislim, ministar Marić je godinu i pol dana ministar financija. Dva put je Most digao ruku za njega. Naš prijatelj, naš kolega, za kojeg ne možemo ništa reći, osim da je to radio u Agrokoru. Treba ga sad objesiti zato što je radio u Agrokoru, jer on je trebao sve znati. Neke tvrtke su davale fiktivne mjenice, u tim tvrtkama rade ljudi iz Mosta, koji su sad saborski zastupnici ili kandidati za gradonačelnike, na gospodina Šimića. Pa on treba dati sad ostavku koji je to radio u Krašu. Ja mislim da ne treba. Ali to je teza od Mosta. Čisto zbog, nažalost, lokalnih izbora. Za mene je to potpuno loša poruka i krivo ponašanje. Vodimo državu, bavimo se problemima koje mi nismo napravili. Ova vlada nije napravila niti Agrokor, niti probleme sa INOM, niti probleme sa arbitražom, niti 100 drugih problema. Samo ih pokušava riješiti. Nečije tuđe grijehe iz prošlosti. I onda u svemu tome netko zbog politikanstva se pravi pametan i radi to što radi. I to definitivno tako više nije moglo ići. Znači, čast svima s nekakve ljudske strane, ja nemam ništa protiv nikoga reći. Svi su to ljudi koji su vrlo korektni, s kojima sam ja osobno imao vrlo korektne odnose, ali sa strane posla to nije dobar posao. Je li Marić bio samo ona kap koja je prelila čašu ili je dotad sve funkcioniralo? Nije baš ni funkcioniralo na ostalim stvarima. Pa nije na puno toga funkcioniralo. Ja se divim premijeru što je imao toliko strpljenja i do sad. Ja mu skidam kapu i to je odlika nekog ko vodi ovu državu. Mora imati strpljenja više definitivno nego neki drugi. Ali ovo je nešto što... Vi bi ih potirali ranije da ovako se ponio bez da premijer. Opet kažem, nije ista pozicija. Premijer gleda stvari na jedan drugačiji način, sa šire pozicije. Po meni više nekorektni odnosi sa strane premijere, strane HDZ-a. Ne kažem da su i njihovi svi bili nekorektni, ali u puno stvari je to stvarno moglo biti normalnije, fluidnije i brže rješavanje problema. Do tog, nažalost, nije dolazilo. Kad smo bili kod gospodina Marića, jučer je baš Most, imaju dvije stvari koje idu mlin, voda na njihov mlin, barem kažu, gospodin Ramljak je sino, jučer je davao intervju svima povodom mjesec dana i spomenuo je da je on znao već godinu dana što je u Agrokoru jer je radio preko banaka lokalni, bio je lokalni partner, a da je politika znala prije nove godine. E sad, Koja je politika? Politika, tako je ja rekao, dakle, znao, političa, evo, i da, a gospodin Marić je, i to je sad ono što mu se zanio, dakle, 29. krajem siječnja rekao, ne, mi pratimo situaciju u Agrokoru, nema nikakvog razloga za paniku. Dakle, isto proizlazi da je on znao, ali da je pokušao primiriti javnost. Imali smo, sad ću ja opet povući paralelu, ne mislim nikog ocrniti, nego samo, kažem, povlačim, takve slične, po meni, smiješne paralele. Imali smo ministra gospodarstva iz Mosta prošle godine. Pa on treba znati. Ministar gospodarstva bi trebao znati, apsolutno. Za najveći koncern u državi, najveću tvrtku, najbitniju, kako on nije znao? Ili nije znao, ili je znao pa je šutio. Ako nije znao, nesposoban je. To su takvi zaključci. Ako je znao, onda je nešto prikrivao. A nije mogao znati, vjerojatno. Je li moguće, vi kažete i vi, gospođa Dalić, da nisu ove dugove, naravno, da nisu stvorili ni ja Pero Perić, ni Tolušić? Bio sam ministar i prošle godine, pa nisam znao. Dolazite iz, bili ste dugogodišnji župan, možda jedna od najbolje u Slavoniju, dvije slavonske županije, najpoljoprivrednije županije. Tamo ste bili dosta i utjecajan i poznati, dakle, dugo vodili ste u mandatu ili dva? Dva i pol mandata. Dakle, te tvrtke da vam nisu rekle, čujte, župane, ovi nam ne plaćaju po 6 mjeseci. Jeste znali da, za to i koliko je politika pustila to neplaćanje? Znali ste i vi da Agrokor ne plaća u roku. I vi u 24 sata ovdje, i u večernjem, i u jutarnjem, i svaki čovjek u državi. Ali to očito svima odgovaralo zadnjih 5 godina, ili nije odgovaralo nikome. Pa ima tvrtke u ovoj državi koje nisu poslovale s Agrokorom. A one koje su poslovale su očito pristale na takav modus rada. Zašto? Ne znam. Dobro, samo tu je razlika da baš to, zašto je ministar financija tu eksponiran, zato što ministarstvo financija je tu i porezna uprava da se natjera poštovati zakon. Ne, mi do nove godine plaćanja. Nismo, nije niko ništa Mariću, u ovoj državi znao do nove godine. O Lalovcu, o svim strukturama prije. Znači, niko ništa do 1.1.2017. nije ništa znao.
sve je bilo lijepo i krasno i sad smo shvatili pred lokalne izbore da je Marić kriv. Mislim, meni to fascinantno. Ne, ja govorim niko o politici, znao. O politici ni, cijele. Ni HDZ, ni Most, ni SDP, ni Linić, ni Lalovac, ni Marić, ni Panenić, ni Tolušić, ni bilo ko. Niko nije znao, sad smo otkrili i kriv je Marić. A to zaključujemo temeljem toga što je čovjek radio u Agrokoru. Super. Opet vam kažem, netko radi u Krašu, netko radi u Ministarstvu poljoprivrede, gdje mi, nažalost, imamo puno makinacija i kod nas, treba biti krivi ministar, odnosno svi djelatnici, valjda. To je takav zaključak. Ja to ne mogu prihvatiti. Mogu prihvatiti dokaze, govorim osobno za sebe, i papire koji mi pokazuju da je Ivan ili Tomislav da su nešto skrivili. Nakon toga slijedi apsolutnu odgovornost. Ali povoriti se zatim da je Most rekao da netko valja ili ne valja, pa mislim da je to van svake pameti. Vlada je jučer, vi ste digli ruku isto za to, napravila veoma neobičan potez, čak možda i u evropskoj i svjetskoj razini, da istražnom tijelu, dakle Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, odobri više milijunsku, točnije 5 milijuna kuna da za istrage samo u jednom slučaju. Veoma je neobičan. Što želite s tim postići? Mostovci kažu da se perete od toga jer su oni prvi upozoravali na kriminal, a sada ovaj, evo sad vi dajete novce, a smijenili ste i ministre baš zbog toga. Da li ja mogu pročitati rečenicu iz vaših novina? Recite. Povodom toga. Nadamo se da DORH nije ovo shvatio kao poruku da brže bolje poduzima nepotrebne akcije. Istraga mora biti temeljita, a dokazi, ako ih ima, nedvojbeni. Sve drugo je politika. I to je jedino što je Vlada Republike Hrvatske jučer napravila. Izvolite više novaca za ove istrage, jer je ovo najveći gospodarski sustav u državi. Preko 70 tvrtki, deseci tisuća zaposleni, ogromne količine dokumenata i papira. Napravite svoj posao detaljno, utvrdite da li ima krivice, tko je kriv, podastrite dokaze, sve ostalo je politika i politikanstvo. Prema tome, vlada i ovdje pokazuje da ozbiljno radi svoj posao, a sada nismo dali DORH-u, onda bi rekli što nismo dali. DORH nema novaca, onda on ne može napraviti, vlada zataškava neke stvari. Sad kad smo dali novce da se stvari, da vidimo što je, sad ne valja što smo dali. Prema tome, izvrtanje pile naopako. Samo ću još jednom pročitati rečenicu. Znači, istraga treba biti temeljita, a dokaze ako ih ima nedvojbeni. Sve drugo je politika. Dobro. A ja ću dodati još politikanstvo. Dobro, a koliko je to, dakle, pojavilo se niz tih slučajeva i vi ste svjesni toga, premijer i gospodin Cvitan zajedno na presici, pa onda, dakle, sada ovo, je li to ovo neki vrst pritiska da što prije to odrade? Vi znate da u kuloari već bruje, da je bi odgovaralo po vladi, da uhićenje nekog iz obitelji, da se to što prije izbora, pa makar i parlamentarnih. Svjesni ste to, čuli ste to? Ja to nisam čuo, a to, nažalost, može biti modus operandi onih koji se bave politikanstvom. Znači, ne hapsi vlada, ne privodi vlada, niti MUP, kao što bi to neki htjeli, na taj način, i ne okrivljuje. DORH pravi rad istražne radnje, ako je netko kriv, odgovarat će. To je jedino što vlada Republike Hrvatske je jučer napravila, nam DORH-ov zahtjev njima dala dodatna sredstva da mogu temeljito i kvalitetno provesti istragu. To je to. A sve drugo je politikanstvo. Ponovo govorim, i ono što, na kraju krajeva, ja osobno kao pravnik i sa pravne strane, pa i sa normalne ljudske, želim da mi se nešto dokaže, a ako je netko kriv, pa nek visi, pa nije problem. Dajmo to vam samo dokazati, ništa drugo. Dobro, vama je bio gospodin Ramljak, imali ste sastanak, isto izvanredni povjerenik vladin da. U Agrokoru. Nakon ovih mjesec dana, recite, vjerojatno je s vama razgovarao otvorenije, je li stanje gore i kako će u biti, kako je stanje u Agrokoru? Je li lošije nego što se očekivalo nakon što je vladin povjerenik ušao i kako na kraju, što treba za poslovanje i hoće li opstati? Sad ću ja ponoviti riječi za koje me neki prozivaju, ali očito ih nismo dovoljno dugo ponavljali, odnosno dovoljno puno ponavljali. Dugove u Agrokoru je napravio Ivica Todorić i uprava koja je bila do 19.4. ili 10.4. Koja je vodila kompaniju. Vlada pokušava spasiti ovu državu od gospodarskog sloma, pokušava spasiti tvrtke i zaposlene i
tisuće kooperanata, odnosno tisuće dobavljača. To je naš jedini cilj. Nadam se da ćemo u tome uspjeti. Mislim da je budućnost neizvjesna. Što je potrebno da to uspije pa će on... Prema tome i tu gospodin Ramljak i tim koji skupa s njim to radi se trude maksimalno i čine sve što mogu. Ja ne sjedim gore u upravi da bi vam mogao reći sad točne podatke. Da je situacija, pa gledajte, pa jučer je izašao gospodin Ramljak sa dugom od 40 milijardi kuna. To je napravio netko zadnjih 5 godina. I to bez Merkatora. Ne vi, ne ja, ne Andrej Plenković ili HDZ, ili ova vlada. I užasno me smeta da to neko sad nama nabacuje. Što se trudimo spasiti i riješiti problem. Ne govorim vama, generalno govorim. Se neke stvari tako plasiraju. Što za mene je strašno. Mogli smo ne napraviti ništa. Danas bi imali zatvoreno... Ali vi znate da PIK Vrbovec nije radio? Na to smo čuli, da nije radio ovo vrijeme, pa zato on trebao za pogone što je dobio nije novce. Radio. Nije radio, bio zatvoren, nije funkcionirao. PIK Vrbovec, 2000 zaposleni. Ja danas idem u Vrbovec, idemo tamo pitati ljude da li žele da je PIK Vrbovec zatvoren. To bi imali da ova vlada nije poduzela mjere sa zakonom i sve stvari koje poduzima. Da li su one idealne? Vjerojatno nisu. Je li istina da treba, mislim, treba 100 do 400 milijuna eura za normalno poslovanje samo u ovih godinu dana? Što kaže gospodin Ramljak, će on to uspjeti dobiti i na kraju, je li točan plan, je li vas izvijestio da je možda čak i američki fondovi preuzeli ovaj ruski dug, pa da se onda više ne bi bilo ni utjecaj te dvije velike sile da se lomi preko Hrvatske i Agrokora? Mi nismo pričali uopće o tome koliko novaca treba Agrokoru. Mene je zanimao dio koji je vezan uz obiteljska poljoprivredna gospodarstva i uz male dobavljače vezane u segment poljoprivrede, da su oni namireni. Dio njih je i u prvoj tranši bio namiren s iznosima 30-40%. Kažem, manje su dobili ljudi koji su kooperanti PIK-a Vrbovec. To ćemo sad riješiti, nadam se danas ili u ponedjeljak, da će oni dobiti dio koji treba dorati. Danas ili u ponedjeljak ide još kooperantima PIK-a Vrbovec. Sad nemojte mi držati za riječ sad, ali vrlo skoro. Važno je i ono što ja očekujem i od vladinog povjerenika, da u idućoj tranši, kad se kredit riješi, da znači, naši mali OPG-ovci i male tvrtke iz segmenta poljoprivrede budu plaćene i nadam se u potpunosti, kad govorimo o starom dugu. Mislim da će to dozvoliti vjerovničko vijeće, on će se sad proširiti, pa banke isto štite svoje interese. Pa vjerujem da s obzirom tu govorimo o relativno malim iznosima, to su velike iznose svakog pojedinačno od nas, ali mali iznosi, kad govorimo o cjelokupnom dugu, govorimo negdje između 120 i 150 milijuna kuna, kad govorimo o malim dobavljačima i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. U odnosu na kompletan dug, to nisu sredstva koja se ne mogu riješiti i tu vjerujem da ćemo imati potporu i ostalih vjerovnika da se taj dio u potpunosti riješi prema malim. Vi ste jučer donijeli zakon o sprečavanju nepoštene trgovačke prakse. Premijer je rekao jednu rečenicu koja je prošla ovako malo u onoj cijeloj gunguli ispod žita, to je da je ovaj dio, dakle, pad Agrokora, kao pad sustava Agrokora, njegovog načina poslovanja kao takav, i ovaj zakon će pridonijeti da idemo na jednom drugom ekonomskom pravcu, to jest bolje rečeno modelu, da više neće biti toga, dakle, uzimanje robe na dug, neplaćanja, plaćanje hrpe naknade za ulazak na police, i taj zakon je zaista, evo, dugo je se kuhao ovaj, zbog čega? Ko je lobirao protiv njega? Vi ste javno na vladi rekli da su pritisci bili jaki. Da. 4 godine, ja znači, ovaj zakon o ovakvom rješavanju problema nepoštenih trgovačkih praksi na razini Europske unije, o tome se govori od 2008. Od 2008. do sad 20 ili 22 države članice su donijele zakonske ili podzakonske akte. Hrvatska, da se pitalo moje prethodnike, ne bi donijela to još ni dan danas. Ne bi donijela nikad, vjerojatno. Jel bi donijela da je Agrokor još uvijek jak i Konzum jak kao što da su bili? Mislim, ja bi donio. Vi bi donijela? Da. Na ovoj sjednici vlade koja je bila jučer. Znači, neovisno o tome tko je, tko nije. Tko je lobirao da se zakon ne uspije? Trgovački lanci, svi redom, i direktno, i preko dijela svojih udruženja, HUP, HGK u tom segmentu trgovine, bili su vrlo nekooperativni prilikom izrade zakona, dizali se sa povjerenstava, pune novine su bile raznoraznih članaka, mi ćemo s tim zakonom,
Znači, opet okretanje priče naopako, izvrtanje teza. Mi s tim potičemo uvoz. Pazite sad koja logika. Mi s ovim zakonom uvoz potičemo. Samo da ga ne donesemo. Jer ako ga ne donesemo, sve će biti lijepo i krasno, kao što je bilo do sad. Rabati od 80-85%, plaćanje u roku nikad kod nekih, kompenzacija, dostavite 10 tona jabuka, ne dam vam račun, ne dam vam potvrdu, za 2 mjeseca vas nazovem, kažem, sorry Ivane, 2 tone otpisujemo, znaš, bile su trule. Trošak, ili su bile manje nego što sam ti ja rekao da jesu. I ništa, pojeo vuk magare, nikom ništa. To više ne može. Znamo svi da nam je taj gospodarski sustav tako funkcionirao, kompenzacijama, dugim rokovima plaćanja. Je li mogla država napraviti više? Da. To je ono što sam pričao. Da, mogla je. Mogla je. I 2012. I 2013. I 2014. I 2015. Pa i 2016. Ali nije. Napravila je ova vlada 2017. Znači, vi hoćete reći da će presjeći dogovornu ekonomiju jednom za svagda. Barem u ovom segmentu. Jer je gospodin Ramljak jučer rekao da je dogovorna ekonomija vladala i generirana iz Agrokora. Ja bih samo htio reći da ova ekipa u vladi ili premijer, pa ja mislim da nije bio premijer 2012. recimo. Koliko se ja sjećam, nije. Mislim da nije bio ni 2013. A 2013. su bili rokovi plaćanja 300 dana. Pa što tad neko nije bio pametan, pokazivao krašove čokoladice i kiseli kupus, pa rekao da se to riješi. Zato što im nije bilo u interesu. Da smo mogli mi kao vlada prošle godine, za vrijeme gospodina Oreškovića, to rješavati, mogli smo. Sigurno smo mogli. I mi smo trebali poduzeti ozbiljnije i čvršće korake. U ovih 7 mjeseci, koliko je ova vlada na čelu s Andrejom, pokušava riješiti ove probleme, dočekao nas je slom Agrokora. INA, arbitraža, ali nema veze. Ne. Mi jesmo tu da rješavamo koalicija, probleme. Ne. Znači, ova vlada rješava probleme. Dobro, to ne znam. Znači, to je poanta svega ovoga. Prema tome, zašto je do ovog stanja došlo? Pa izvolite pitat jedno 100 ljudi koji su tu bili prije mene i prije nas. Dobro, oni to je sve, su odgovorni. Jasno je da su svi odgovorni. Ja pričam, samo tu obećavam da zakon o suzbijanju nepoštene trgovačke prakse u lancima opskrbe hranom, koji još mora proći saborsku proceduru, pa se nadam da će SDP, HNS, HSS i ostale stranke koje su u oporbi, koje su se uzbunile, zadnji mjesec da treba donijeti zakon, sad kad bude u saborskoj proceduri, da će on proći u saboru sa 100% glasova zastupnika. Ne, da će to bi me stvarno oduševilo. Pa evo sad kad je zakon donesen, pa će valjda svi prihvatiti, i opozicija i pozicija, i usvojiti. Ja samo obećavam da ću zakon, ne ja, nego Vlada Republike Hrvatske, provesti u potpunosti kad bude usvojen. Sad, to su milijunske kazne za trgovce. Ako 3,5 milijuna kuna za pravne osobe, 1,5 milijuna za fizičke, tu govorimo o težim povredama, a kad govorimo o lakšim, to je 1,5 milijuna za pravne, odnosno 1 milijun za pravne i 500 000 za fizičke osobe. Sad da se vratimo isto samo na te sada, dobro, ovdje bi za ovaj zakon kao i za neke druge poteze vlade, ali subvencioniranje kredita, mislimo da će se naći većina, pa će to biti usvojeno do srpnja, kako god bili novi izbori ili ne, ali ostaje vidjeti. Međutim, problem je, vi ste izgubili i 3 zastupnika, pardon, 2 zastupnika koji su bili u klubu, jedan gospodin Hasanbegović je izašao iz HDZ-a, Bruna Esih je bila u klubu kao nezavisna, gospodin Glasnović je tu i tamo podupirao, ali bio je nezavisni. Koliko će i na izborima lokalnim ovdje u Zagrebu HDZ-u našteti taj udar s desna, jednostavno odlazak gospodina Hasanbegovića, jeste li očekivali to od Bruna Esih i jesu li oni zaista autentični HDZ, a vi nepušteni? Ja ću reći ovako, što se tiče gospodina Hasanbegovića ili što se tiče Brune, Hasanbegovića znam nešto duže, naravno, kroz prošli mandat i apsolutno cijenim i njega i Brunu i mislim imamo vrlo korektne odnose. Kad smo u saboru, ako se ja tamo popijem u kavu, podružimo se. Međutim, pričati o autentičnosti, znate ko bi bio autentičan sad u ovoj situaciji? Onaj tko nakon izlaska iz HDZ-a ili Bruna koja je bila nezavisna na listi HDZ-a,
Pa što nije bila nezavisna na svojoj listi za parlamentarne izbore? Jasno je što onda želite HDZ, reći, ali... Mene to, recimo, mene to osobno smeta. Ja mogu prihvatiti da ne mora netko me uvijek odgovarati sve što vrh stranke ili netko donese. I prihvaćam i to. Ne moramo se uvijek slagati svi sa svim politikama. Pa ni doma se svi unutar kuće ne slažemo i muž i žena uvijek sa svim. Ali pričati o nečemu, a dobio si mandat temeljem isključivo toga što ste bili na listi Hrvatske demokratske zajednice, sa istim ovim ljudima, i sa mnom, i sa Andrejom, i sa bilo kojim ljudima koji su bili na listi, i sa Damirom Krstičevićem, i sa Tomom Nedvedom. Bilo je to uzeo na ljubav, oni su vama donijeli glasove, vi ste njih pogurali u sabor, ali što kao biste, ako sada gospođa Esih... Ja bih volio vidjeti, ne, nećemo tako, nije to baš tako. Glasove listi HDZ-a je donio HDZ. Ja sam dobio 18.000 glasova preferencijalnih na prošlim izborima. Puno više nego njih dvoje. I da me nije bilo na listi, isti bi broj mandata odnala Hrvatska demokratska zajednica u mojoj 4. izbornoj jedinici. Ima nešto u ljudima, ali ljudi glasaju za politike, za stranke i za ono što stranka predlaže kroz svoje programe. Prema tome, ako ćemo biti autentični, niko nema problema, izvolite, vratite mandat. Sad je to naš mandat, odnosno naš privatni. Nije naš privatni. Ali dobro, opet kažem, ja tu nemam nikakvih problema. Mislim da svako ima pravo na svoje mišljenje. Znači, mandat i to je nešto što ja... zakona zastupnika. Naravno da je zastupnikov. Slažem se ja u potpunosti, ja govorim ono što je realno. I što bi vi smatrali da je moralno da se vrati, ok, kad ste da... Kad već govorimo o vjerodostojnosti. Samo da vas još pitam, ako gospođa Esih poduprta gospodinom Glasnovićem i Hasanbegovićem ovdje u Zagrebu osvoji 1% ili barem jedan glas više od gospodina Prgometa, koji je, kako gospodin Hasanbegović kaže, rukopoložen u grad Zagreb, od gospodina Plenkovića, očekujete li vi pobunu ovako desnije struje, neki vas čak svrstavaju nju protiv Plenkovića i tu unutarstranačku borbu dodatno uz sve ovo što se događa na lokalnim izborima i parlamenta, i mogućim parlamentom? Ja mislim da u stranci treba biti puno mišljenja i lijevih i desnih i pravih i krivih, liberalnijih, ovakvih onakvih. I to u HDZ-u ima i postoji. I ako negdje imamo nekakav normalan odnos, imamo zadnjih 7 mjeseci, odnosno zadnjih godinu dana. Prema tome, svatko tko je htio unutar HDZ-a istupati, uvjetno rečeno, desno ili desnije ili centristički, kako god, je mogao. Ajmo se vratiti na priču sa manjinama. Ne, jako povređen, gospodin Brkić. Ne, mislim to. Prošle godine nikome nisu smetale te manjine prilikom pokušaja konstituiranja vlade. Ni meni, ni Hasanbegoviću, ni svima. Sad smetaju. Dobro, vama ne smetaju. Meni nisu smetali ni prošle godine. Ali nisu ni njima smetale prošle godine. Sad smetaju. Sad... Mislite da su licemjerni? Pa ne mislim da su licemjerni, nego mislim da je to. Promijenimo razmišljanje u godinu dana. A očekujete li taj udar ako oni osvoje malo ipak više? Ne. I da će to jačati u HDZ-u? Ne, apsolutno. Mislite da je Plenkovićeva pozicija neugrožena? Pa ako mislim imati normalan HDZ sa svim svojim strujama, lijevim, desnim, pravim, krivim, onda mislim da tu poziciju nitko normalan ne bi trebao ugrožavati. Dobro, gospodine Tolušić, hvala vam lijepo. Nismo prošli jedno pitanje, ali ićemo ipak na to da vam kažem. Kako može biti da smo nešto zaboravili? Mlijeko, važno je da će vam se već za mjesec dana... To kao potpredsjednik stranke ili... Možete kao potpredsjednik stranke o mlijeku, što HDZ misli, ali važno je to jedna velika novina koja i nema toliko puno. Dakle, ako je mlijeko u prahu, nije više 100% samo mlijeko, bit će označeno posebno, isto tako mijenjate točke ledišta. Dakle, što želite s tim postići kratko, evo za kraj, i što će potrošač dobiti? Pričali smo zadnjih par mjeseci o pravilnicima vezanim uz sektor mljekarstva, dva smo donijeli, treći je sad pri kraju donošenja, ovaj zadnji je možda najbitniji, dosta je bilo tu, ajmo reći, pregovora sa Europskom komisijom. Poanta je da mi do sad nismo mogli analizirati, nismo imali propis koji možemo, opet smo vjerovali na riječ. Ivan je rekao da ovo je mlijeko od mlijeka, pa smo mi vjerovali. Ali nisu baš sva ta mlijeka kod nas u Hrvatskoj, neka su i od mlijeka u prahu. U nekima sumnjamo da ima malo više vode nego što bi trebalo i samo želimo to iskontrolirati. To ćemo riješiti s ovim pravilnikom, to će raditi naši laboratoriji u Hrvatskoj, pa ćemo da vidjeti ko tu
govori istinu. Dobro, potrošač, dakle vidim, morat će biti oni označiti točno od kojeg je mlijeka napravljeno, to je jedna nova etiketa koju ćemo nositi. Pa naravno, opet kažem, ako kupujemo mlijeko za 2 kune 60, ajmo da zna da li je to mlijeko ili je voda pomješana sa 2% mlijeka u prahu. Ajmo reći ljudima šta kupuju. Ne, pa nek sa ovako pa nek sami biraju. Ali onda ne govorimo da onda naši stočari kojima je proizvodna cijena mlijeka 3 kune, da se hvataju za glavu kad tako nešto ide u trgovini i okrivljuju ministarstvo s punim pravom. Mi smo to trebali riješiti prije 4 godine. I prije 3. I prije 2. I prošle godine smo to trebali riješiti. Pa što nismo? Nego u 2017. sad se mi tu donosimo pravilnike koje smo trebali donijeti prije 4-5 godina. Ali dobro, tu smo da rješavamo probleme, kao što sam već rekao. Dobro, gospodine Tolušić, potpredsjedniče HDZ-a, ministre, hvala vam lijepo na gostovanju i hvala što ste nam došli ovdje. Hvala i vama i drugi put ću se da za poziv. Poštovani gledatelji, bio je to gospodin Tolušić o politici i poljoprivredi. Hvala vama na gledanju i vidimo se sljedećih dana.